Evo, vidite, ovo je rekordovatelj govore u prilog širokom prijegu. To malo ponekad meni stvara problem, jer svi moji gosti i ljudi koji i dolaze sa strane nekako dođu sa onom, sa dojmom kako je u širokom prijegu i lijepo i dobro, što ja slažem, ja mislim da to jest tako, ali ja nemam ni pravo na preveliko pretjerano zadovoljstvo, jer ovi su prostori kasne puno u osnovnim segmentima, a pogotovo infrastrukture, komunalne infrastrukture, to je ono čime se mi načelnici i gradonačelnici bavimo i ja nas nazivam komunalcima, jer uglavnom svi naši poslovi su vezani za razvoj komunalne infrastrukture, jer ona je preduvjet za razvoj ovog gospodarstva i trudimo se u zadnje vrijeme smo i uspijevamo donijeti neke riješiti stvari i projekte koji su trebali davno biti riješeni. Recimo, evo, u zadnje vrijeme malo smo možda išli i na živce ljudima ovom kanalizacijom u središte grada. A što bi normalno bilo da je urađeno možda davno prije, ali nije, i uradili smo to sad i nadam se da se neće, barem u središnjem dijelu, kopati za jedno vrijeme i za jedno dulje vrijeme. Riješili smo sve ono što je trebalo ukopati u ove naše kanale, smo stavili. Imamo i dalje ovaj projekat je negdje oko 11-12 miliona maraka, sveukupan projekt što je obuhvaća ovaj kanalizacioni sustav i nastavljamo dalje. Sad dovršavamo u Njivicama i imamo dva ugovora potpisana, dva lota na pretvaranje poslovna zona i posle toga u ovoj godini moramo krenuti sa pročistačem da bi sve ovo imalo smisla. Naša zadaća je, rekao sam, evo, stvaranje svih preduvjeta, a ta kanalizacija je uistinu stvara velike probleme ljudima koji žive u središnjem dijelu ovdje grada, a i sa ekološke strane, to je svakako današnje 21. stoljeće bez kanalizacije funkcionirati, to je nemoguće. Od ovih kapitalnih projekata dobili smo u zadnje vrijeme i ovu školu na Pecavi, ona je cirka 5 miliona baraka koštala sveukupna investicija, to su nešto financirali od federalnog ministarstva školstva prije i to vrijeme kad smo participirali na federalnoj razini u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti, a ostali dio smo uglavnom je palo na teret proračuna i financiramo je još iz tekućih proračunskih sredstava. A mogu spomenuti ovdje i jedan projekat koji smo, evo, zahvaljujući dobroj pripremi projektne dokumentacije i za sve što god radimo, ako nemate projekata, projektnu dokumentaciju, nemate šta se aplicirati, ni na kakva sredstva, pa smo tako za sustav navodnjavanja osigurali dobru dokumentaciju, projektne dokumentacije smo dobili 6 miliona maraka za rekonstrukciju u cjelokupnog sustava za navodnjavanje, koji je nekad jako bitan bio za život u širokom brijegu. U zadnjem vrijeme poljoprivreda je malo stagnirala, ali čini mi se vremena da se budi i javljaju se neke i nove kulture koje čini mi se, evo, da bi mogle ostaviti značajan trag na razvoj širokog brijega ukoliko se ovi trendovi i nastave. Cilj je večeras bio da vas na neki način informiram o svemu ovome, iako vi imate mogućnost i ja znam da vi to pratite, ali evo, možda je dobro je ponekad to sumarno sve pogledati. I šta nam je zadaća? Zadaća nam je buduće, nekako cilj nam je više svrtice, šta treba uraditi, što smo uradili, to znamo svi, ali imamo još posla u samom središtu grada, i u tom pravcu radimo detaljni prostor i planovi županije i našeg grada i svakako radit ćemo i pojedine segmente u gradu kao što je duhanska stanica gdje trebamo se vremiti sadržajno uskoro šta raditi. Opravo mislim da smo ovo neke ideje da jednu moramo napraviti još jednu strukovnu, jednu školu, to je strukovna škola, jer znate svi da naše djeca idu u isti objekat strukovne gimnazije i to moramo naći, znači da osigurati
da djeca, da dobiju učenici i profesori naravno bolje uvjete za rad sa još jednom školom, jer jednostavno teško organizirati nastavu u tom jednom te istom objektu. Dalje, šta cima se mi ozbiljno, evo, redovito u zadnje vrijeme smo uradili i na vodosnabdjevanju dosta toga. Nekoliko mjesta zajednica je dobilo vodu, recimo ko zna gdje su Smokije. Ko zna gdje Smokije, dobile su vodu, da je meni neko pričao prije 5 godina da će Smokije imati vodu. Ja bih rekao, pa kako će dobiti voda u Smokije prije nego što ja znam neka druga mjesta, ali evo, to smo iz dijela sa ljudskog izvora dobili rasno, Dužice rasno i prošle godine i Tušovići su pretušle dobili vodu. Ostaje nam još nekako mjestnih zajednica, prema Bohovu smo nešto radili, trebamo i taj dio dovršiti. 45 mjestnih zajednica imamo još, tu se radi o možda par milijuna maraka, da ovu cjelokupnu priču dovedemo kraju i mislim da je to zadaća sviju ljudi koji se bave razvojem ovog mjesta, jer mislim da naše vrijeme moramo osigurati tu vodu u svakoj obitelji i na dobro smo putu da se to relativno može brzo raditi ukoliko dođemo do nekih sredstava mimo proračuna ili da se poveća proračun nekom novom raspodjelom. Što bi svakako, mislim, i dobro bilo da lokalne zajednice mogu više raditi na tim razvojnim projektima. Danas, evo, meni kao gradonačelniku, stvarno danas, evo, kroz rad, ostalo sam na terenu, danas, po sve ovim putevima, nerazvrstanim tako zvanim, svi su ti putevi dotrebali. Sve su to su putevi koji su naši ljudi od što bi rekli, od Zalogaja prodavali i duhan i gradili te asfalte. To je staro 30 i 40 godina. Oni su svi sazrijali za neku rekonstrukciju, preslačenje i tu moramo u istinu naći načina kako to napraviti, jer zahvaljujući stvaranjem ovih boljih uvjeta, danas zaustavio se trend pritiska naseljavanja ovdje ovih prenapučenih urbanih dijelova. Danas je skoro privilegija živjeti negdje na selu gdje je osigurana ova osnovna infrastruktura i to nam je nekako zadaća svima nama da na tomu radimo. Nije nemoguće, a mislim da je i normalno da stvorimo te uvjete, jer nema ništa više. Naše najudaljenije selo je 15 minuta se može vozilo doći na posao, tako iz ove guže negdje tu, iz ovih prenapučenih mjesta, naselja, može se zamalo doći negdje posao kao iz ovih periferijih dijelova našeg grada i općine. Tako da, evo, to su uglavnom aktivnosti, one na čemu kako to sve napraviti, ja sam i u svojim nekakvim razmišljanjima, kad bi se moglo uvesti nekakve, morat ćemo uvesti reda u komunali, u naplati, ili kada vam je na pamet, recimo, rješava, nekad su ti bili samo doprinosi u modi, ali danas čini mi se zakon to ne poznaje to, ne dozvoljava se, ali ako uvedemo reda u komunalnoj infrastrukturi i da naplatimo te usluge koje određujemo, što je radi razvijeni svijet, ja se nadam da će se stvoriti pretpostavke da se ovo i financijski sve zatvori. Mi danas neke smo projekte završili i danas postoji programska mogućnost i privatno-javno partnerstvo, tako ovaj naš kolodvor ovdje koji će uskoro biti u funkciji potpuno. Ja mislim da smo među prvima koji su primijenili tu mogućnost privatnog javnog partnerstva i evo, ja mislim da ima tu još prostora za vas gospodarstvenike da kroz privatno javno partnerstvo napravimo neke sadržaje u našemu gradu i našim mjestnim zajednicama. U prvom redu
mi smo razgovarali ja sa svojim pomoćnicima, recimo ove dvorane, male sportske koje su pri školama i koje se mogu koristiti i za rekreaciju, a da i škole koriste za vrijeme nastave, tako da evo, otvara mogućnost i tako da razmišljate ako neko ima potrebu od Kočanina, Trna, Ljutog Oca, da se napravi jedna dvorana za potrebe škole, ali za potrebe škole možda je prevelika investicija, jer se relativno malo koristi, a za ostale sadržaje, ako ih evo, ostavimo, danas čini mi se da imaju ljudi potrebe i za rekreaciju i nekakve aktivnosti i te dvorane mogu se koristiti. Treba napraviti neke tipske projekte koji nisu preskupi. I to je ono, evo, ja sam pokušao da ukratko da vas upoznam čime se mi sve bavimo. Ovo možda je rezultat jednog kontinuiteta rada u instituciji, pa evo vidite ste i broj uposlenih, što je opća priča da opterećuje naše gospodarstvo. Sveli smo na jednu razumnu, ima još prostora za racionalizaciju. Ima 80 je broj uposlenih još priče organa upravljanja, tako da ima još nešto prostora, ovom prirodnom selekcijom će se to uraditi. I nismo upošljavali ljude radi rješavanja socijalnih situacija, nismo upošljavali ljude koji će evo, uraditi i odrađivati određene poslove za potrebe. Vas gospodarstvenika, ja znam da ima tu problema što tiče naših usluga, nekad iz nekih objektivnih razloga, nekad možda i subjektivnih, ali ja mislim da smo podigli jednu razinu pružanja usluge naše evo, organa uprave na jednu višu razinu s ovim ovom šalter stavom to što smo napravili gdje ljudi rješavaju na šalterima dosta toga. Tako da iako danas u ovoj društvu gdje živimo, ta zakonska regulativa je dosta često puta komplicirana, ali uspijemo. Ja mislim da nekako smo sve ono što smo radili uspjeli izgurati i dogovoriti na razne moguće načine, tako da mislim da s ovim ljudima s kojima smo imali više kontakata i nekih izravnih projekata, da smo ipak na jednoj ako ništa ljudskoj razini sve to riješili. Evo ja ću privesti kraju i završiti. Pokušao sam da nekako uz ove podatke koje smo čuli stvoriti sliku o tom našem širokom vijegu. Nekako smo uspjeli evo, kroz rad desnog vijeća našega, imamo mi našoga stoga široki na prvom mjestu. Na prvom mjestu kroz rad vijeća uspjeli smo da se ne preglasamo previše oko svih mogućih točaka. Većina točaka su skoro jednoglasno što neću reći da je jedno uglje, ali uspjeli smo postaviti to na jednu, kad je široki u pitanju, nema tu, ne smije biti različitih nekakvih, može biti mišljenja, ali projekti svi su nam vidjeti za široki u pitanju. I u tom prostoru smo možda jedan napravljeni prepravili. I ovo prilike, evo ja ću privesti kraju završiti, pozdraviti vas na hvalce, na dolasku. Malo smo prošli se možda ponedjeljak, hoće vam se ljudi dozvati, ali čini mi se da je odaziv dosta dobar i zahvaljujem se da svima koji ste već uvijek došli da čujemo priču o širokom brijegu i da se u budućnosti trudimo da stvorimo uvjete u širokom brijegu, primjeren našim živom i hvala.